Poštovani predsjednik Zagrebačkog karate saveza gospodin Banski, poštovani Zagreb je domaćin velikog karate natjecanja koje je okupilo ljubitelje karatea iz cijele Hrvatske. Svečano otvaranje predvodio je Davor Cipek, predsjednik Hrvatskog karate saveza, a ceremoniju je vodio Mark Antonio Haberle. Jedan od vrhunaca svečanosti bio je trenutak kada je Zvonko Biondić iz karate kluba Hrvatski Sokol primio majstorsko zvanje 7. dan. Natjecatelji su se okušali u 4 različita natjecanja, pokazujući svoje vještine u pojedinačnim i ekipnim katama, studentskom prvenstvu, para karateu te kupu za mlade uzraste. Ukupno 549 natjecatelja. Borilište je bilo mjesto žestoke konkurencije i nezaboravnih borbi. Za sve koji nisu mogli biti dio ovog karate natjecanja, pripremili smo izbor najuzbudljivijih trenutaka i akcija. Ne propustite prijenos uživo na našem YouTube kanalu i pridružite nam se sutra za nastavak izvještavanja o ovom sportskom događaju. Ja sam Dino Hujić i danas sam na prvenstvu Hrvatske osvojio državnu titulu u kategoriji juniora. U kategoriji mlađih seniora završio sam kao drugi plasirani za Matiju Relića. Čestitam ovom prilikom na pobjedi i u timu sam sa svojim timskim kolegama Markom Pilešom i Ivanom Žinskom osvojio ekipno zlato. Jako sam ponosan na svoj uspjeh ove godine, nastavljamo raditi i idemo se kvalificirati za svjetsko prvenstvo koje nam dolazi u 10. mjesecu u Italiji u Veneciji. Danas se održalo državno prvenstvo u karateu u borbama, osvojila sam zlatnu medalju u seniorkama do 68 kg. Želim se zahvaliti cjelokupnoj organizaciji, stvarno sve je bilo odlično, treneri, sve, stvarno, evo, nemam riječi. Želim se isto tako zahvaliti ovom fakultetu, Pravnom fakultetu u Zagrebu, na toj mogućnosti da uz redovno studiranje evo, mogu se osvojiti i nečime isto što volim u životu i evo, puno hvala i sve pohvale. Ja sam Josip Šteko, nastupao sam u kategoriji K11 na prvenstvu Hrvatske na prvoj Hrvatskoj ligi u para karateu. Moji domovi su vrlo dobri, mislim da je ovo odlična predvidjela za nadolazeće europsko prvenstvo kad se zadržati u takvom mjesecu u Zadru, jer do sad je sve odlično.